Više na evo prvi, to što već vjerojatno znate, je Vinko Zlatić. On je inače doktorirao na PMF-u u Zagrebu. U Zagrebu je na Mijucu, naravno, i završio srednju školu. Doktorirao je na temi strukture kompleksnih mreža u modelima rasta s nepotpunom informacijom. Što god to Vinko značilo, je dobro. Između ostalog studirao je nešto malo i u Amsterdamu. Toga možete pitati kako je bilo studirati u Amsterdamu, možda u pauzi. Kao postdoktorant probao je 2 godine na sveučilištu Sapienza u Rimu. Osim svega toga, u slobodno vrijeme, Vinko voli javnosti tuve. Monty Pythona, o kojima ćete nešto također čuti u njegovoj prezentaciji, Bob Dylana, Tom Waitsa i Azu, i inače Vinko je hardcore punker, no? Ili je bio, ali i dalje sluša hardcore punk. Pa evo, molim vas da jednim pjesmom pozdravite Vinka Zlatića, prezentacija znanja o neznanju i kompleksnom sistemu. Znači, ja ću pričati o znanju o neznanju i kompleksnim sustavima, što je nekakav naslov koji se formirao u stvari u trenucima dok nisam bio potpuno siguran o čemu ću predavati. Predstavili su me, recimo u sljedećem klipu ćete vidjeti po prilici o čemu bih trebao predavati. There are known knowns. There are things we know we know. We also know there are known unknowns. That is to say, we know there are some things we do not know. But there are also unknown unknowns. The ones we don't know, we don't. Dobro, ovo zvuči vrlo smiješno, je onako pomalo glupavo od Donalda Ransfelda, ali u principu pričat ću o tome, o različitim stupnjevima neznanja o sustavima koje proučavamo. E sad, prvo bih rekao nešto o redukcionizmu i holizmu. Redukcionizam je osnovna znanstvena metoda. Ona je baza moderne znanosti. Znači, pokušavamo proučavati fenomene na taj način da ga očistimo od svih mogućih stranih utjecaja. I postavimo u retrokabilne situacije gdje svako ko promatra eksperiment može doći do istih rezultata. Mi formuliramo hipoteze i provjeravamo ih kroz te eksperimente. To je način na koji se najefikasnije kroz povijest dolazilo do znanja. I to je ono što manje više svi skupa znate, tu vam ne otkrivam ništa posebno. E sad, postoji nasuprot redukcionizmu, postoji i holizam. More is different je članak od Phoebe Andersona, Nobelovca, fizičara čvrstog stanja, koji jednostavno tvrdi da se neke osobine sustava mogu razumjeti jedino razumijevanjem cijelog sustava. Postoje sustavi koje je jako teško reducirati na njihove komponente. Znači, takve sustave bi trebalo promatrati u cjelini na neki način. I razlika između sustava koji se lako mogu reducirati i onih koji se mogu proučavati, koji se moraju proučavati kompletnije upravo u stupnjevima našeg neznanja o tim sustavima. Znači, kao što smo rekli, eksperiment je temelj moderne znanosti. U eksperimentu provjeravamo odnose između nekakvih varijabli. Rezultati eksperimenta su, recimo, nekakve točke, brojevi na grafu. Nesigurnost u tome realizacije našeg eksperimenta dakako ovisi o tome koliko smo kvalitetno napravili taj eksperiment. Nesigurnost možemo odrediti različitim marginama, tipa standardna devijancija, varijanca, debali uvjerljivosti i slično. Pokušavamo eliminirati sistemske greške, s obzirom da ste svi znanstveno obrazovani, znate šta su sistemske greške, a uvijek imamo nekakve slučajne greške u svakom eksperimentu. To su nekakav stupanj nesigurnosti koje je idealan u reducibilnim sustavima. Znači, jedan od primjera je recimo ovoga ležište vode, to je u svakom slučaju eksperiment koji je apsolutno svakom nužan. Sorry. Znači, to je eksperiment koji apsolutno svako može ponoviti doma. Uobičajenom tlaku. Drugi primjer su Mythbustersi, koje vjerojatno dosta velika količina ljudi u publici prati i koji upravo provode nekakve reducionističke eksperimente. Znači, oni se bave bitovima koje u stvari vrlo lako provjeriti u nekakvim kontroliranim uvjetima.
oni vrlo rijetko ulaze u neka područja gdje eksperiment nije na neki način trivijalan. Trivijalan u smislu da možda treba veliko tehničko znanje i slično da se napravili konceptualni eksperiment trivijalan. Postoji svega par konceptualnih varijabli i taj eksperiment je jednostavno zamisliti. Možda ga je teže provesti, ali ga je jednostavno zamisliti. E sada, kompleksni sustavi su u stvari sustavi koji se vrlo često moraju promatrati na neki način više od manje holistički. Kompleksni sustav je sustav koji se sastoji od mnoštva jedinki, koje kroz međusobne interakcije producira usloženo nereducibilno ponašanje. Šta to znači? Recimo, jedan primjer takvih kompleksnih sustava su sustavi sa jednom ili malo pasa jedinki. To znači da imate jako puno jedinki ili objekata, čestica, ali ih možete svrstati u neke vrlo jednostavne klase, recimo 1, 2, 3. Primjer je recimo nisko temperature, odnosno provodljivost. Ono sa čim imamo, kako se zove, od čega se sastoji kompleksni sustav u niskotemperaturni supravodljivosti su stvari elektroni i kristalna rešetka. Već kod ovih sustava se pojavljuju netrivialni fenomeni. Znači, osobina niskotemperaturne supravodljivosti je da materijal jednostavno postane supravodljiv, kao što se vidi na ovom grafu u sredini. Način, mehanizam na koji dolazi do nisko temperaturne supravodljivosti je u stvari da elektroni reagiraju sa kristalnom rešetkom, stvara u oblak zasjenjena pozitivnih iona i elektroni se počnu efektivno privlačiti. To je nešto što nije common sense. Elektroni se po common sensu odbijaju. Tek u interakciji mnoštva jedinke u kontroliranim uvjetima, znači u interakciji mnoštva tih objekata dolazi do supravodljivosti. Također postoji sustavi sa više klasa jedinki, primjer je recimo životinska stanica. Tu nemamo samo jedan objekt ili jednu klasu objekta, postoji cijela mirijada proteina, recimo ovdje se vidi stanica, vidi se njezin metabolički ciklus ili samo naznake metaboličkog ciklusa, vidi se isto, pokazao sam gensku regulatorsku mrežu jedne te stanice. Znači, ovi su sustavi na neki način još kompliciraniji od ovih prvih. Također su kompleksni, ali imaju veliki broj različitih klas jedinki. I kroz tih drugih klasa sustava, ako želite razumjeti cijeli sustav, ako želite razumjeti funkcionalnost cijelog sustava, teško odrediti kontrolne parametre i varijable. Naravno, kod nekih sustava se ponovno može ići u eksperimente, kao što je recimo biologija, onda se proučava u stvari vrlo mali dijelići, vrlo mali elementi interakcije između dvije klase objekata, interakcija na određenom mjestu, ali to su već sustavi koje je vrlo teško razumjeti u potpunosti i njihovo razumijevanje traje dugo. Evo, već 50 godina u principu trudimo se razumjeti ovakav jedan jednostavan sustav, još ga uvijek ne razumijemo do kraja. E sad, postoji sljedeći problem, a to su jedinstveni sustavi. To su sustavi kod kojih je u principu nemoguće vršiti ponovljive eksperimente. Znači, primjer je recimo klima. Mi imamo jednu klimu, imamo jedan planet sa jednom klimom iz kojeg možemo učiti. Ovo je primjer recimo kako se zove zatopljenje i promjene globalne temperature, ali jedino što možemo u stvari na neki način, ne možemo raditi prave eksperimente za cijelu klimu, mi možemo učiti samo kroz povijest i kroz naše bilježenje povijesti šta se dešava sa tim sustavom. Drugi primjer je recimo isto tako svjetska ekonomija, da budem precizni, možda ne jedna ekonomija, nego svjetska ekonomija, koja je isto tako jedinstvena, u kojoj su eksperimenti praktički nemogući i u kojoj se jedino znanje o sustavu na nivou informacija, znači na nivou skupljenja informacija, može dobiti povijest. Eksperimenti su vrlo komplicirani u ovakvim sustavima, najčešće neizvedivi, vrlo često neetički itd. itd. E sad, sad ćemo se vratiti do Ransfelda. Znači, ovo zvuči glupo, ali u stvari doista postoji takva klasifikacija nesigurnosti. Znači, nesigurnosti o sustavu ili naše nepoznavanje sustava mogu se svesti na kvantifibilne poznate nesigurnosti, kvantifibilne nepoznate nesigurnosti, nekvantifibilne poznate nesigurnosti i nekvantifibilne nepoznate nesigurnosti. Znači, ovdje se skoro ponavljam sa Ransfeldom, što mi nije baš jako drago, ali eto, tako je predavanje.
kvantitativne poznate nesigurnosti se u principu najčešće svode na greške u mjeri. Njih možemo razumjeti kroz teoriju vjerojatnosti i različite centralne teoreme. To su reproduktivne nesigurnosti i od njima imamo veliku induktivnu bazu. Mi znamo, recimo u fizici, mi jako dobro znamo teoriju, klasičnu teoriju elektromagnetskih polja, ovo su Maxwellove jednadžbe, mi možemo isto tako u mjerenjima odrediti kolika će biti greška, u ovisnosti o kvalitete mjerenja ta greška će padati, ali ta greška se može već unaprijed procijeniti. Ovaj primjer ću preskočiti jer sam zaboravio zgužvat komad papira, pa ostavit ćemo ga za sljedeći put. Drugi primjer je znači normalna razdioba grešaka u eksperimentu. To je uobičajeni način rasipanja grešaka u eksperimentu i to je posljedica toga što je suma slučajnih varijabli koje nisu korelirane u stvari po centralnim teoremu slijedi u Gaussovu distribuciju. To je isto tako razlog zbog čega, možda neki od vas ne znam zbog čega se najčešće za raspršenje u eksperimentu koristi standardna devijacija, a ne neki drugi oblik, recimo apsolutna vrijednost ili whatever. Stvar je u tome da su greške odlično distribuirane normalno, a normalna distribucija je opisana svom srednjom vrijednošću i standardnom devijacijom. Također, tonic crossing, ukoliko gledate ukoliko bilježite bacanje novčića, dobit ćete na kraju isto tako normalnu distribuciju. To u principu vrijedi za sve sume slučajne varijable koje su ograničene koje imaju konačan drugi moment. Znači, teoriju vjerojatnosti i statistika možemo proučavati to kvantifikabilno neznanje. E sad, teorija vjerojatnosti i statistike se može podijeliti na dva pristupa ili dvije škole. Jedno je otac Kolmogorov, on je otac moderne frekvencionističke teorije vjerojatnosti. Frekvencionisti ne pretpostavljaju ništa o sustavu, oni jednostavno njih zanima samo frekvencija događaja. Sva testiranja hipoteza su najčešće frekvencionistička. Laplace je koristio recimo bajezijansku vjerojatnost u kockanju i bajezijanska škola je nešto drugačija. Ona kaže da mi vjerojatnošću možemo modelirati i naš stupanj vjerovanja u sustav i to je dosta bitno za ovo što ću pričati dalje. Znači da mi možemo a priori postaviti neku vjeru u ostvarenje nekog događaja i matematički abdiktirati naše poznavanje sustava koristeći bajezijanske metode. To je pogotovo od 80-ih od Markov Chain Monte Carlo jako popularna u mnogim znanostima i vjerujem da barem dio vas znate o čemu se radi. E sad, kvantifikabilne nepoznate nesigurnosti. Tu bi se zahvalio Pavlu sa pojmom induktivne baze od prošlog puta, zbog toga jer je upravo idealna za opis ovoga. Znači, kvantifikabilne nepoznate nesigurnosti, za njih ne postoji induktivna baza. To su nesigurnosti za koje uopće ne očekujemo da će se dogoditi, ali zašto su kvantifikabilne? Zbog toga, jer kad se jednom dogode, vrlo brzo možemo ih kvantificirati. U ovom slučaju kvantifikabilno i nekvantifikabilno kod nepoznatih nesigurnosti se svodi na vrijeme u kojem je potrebno, koje nam je potrebno da bi nešto kvantificirali ili pretočili u teoriju. Tu možemo učiti o sustavu a posteriori. Primjer je recimo crni labud. Crni labud je populariziran knjigom Nikolasa Taleba od 2008. ili 2009. Sad to nije toliko bitno, ali tvrdnja iz knjige koju u stvari nisam nikada provjerio je da crni labudi nikad nisu bili viđeni u Europi, nego da su nađeni u Australiji. I prije nego što su ljudi došli iz Europe u Australiju, sa vjerojatnošću jedan labud je bio bijeli. Nakon što su došli u Australiju saznali su uopće da postoji pojam crnog labuda, ali tada ga je bilo vrlo lako kvantificirati. Ukoliko labud iz Australije, onda znaš da je crni. Ili mogao si izbrojati broj labuda i mogao si znati kolika je vjerojatnost da je labud bijeli ili crni na svijetu. To nije toliko kako se zove konceptualno problematično. Ono što je bitno znači kod kvantifikabilnih nepoznatih nesigurnosti je da ih možemo updateati sa znanjem.